kulturnim centrom došli smo do kraja, no za njihovu voditeljicu dječje skupine, a i osobu koja je cijelo večer bila kao voditeljica zborova nacionalnih manjina i plesnih skupina, jedno malo iznenađenje. Dragi prijatelji, ovdje smo došli do kraja u zajedničkom druženju. Druge manifestacije Dom je tamo gdje je pjesma, predstavili su nam se redom.